Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pusti me proć. Tijekom prošlih tjedana iza nas gledate razgovore s predsjedničkim kandidatima. Tako je gost u večerašnjoj emisiji, u ovom izdanju emisije Pusti me proć, predsjednički kandidat IDS-a, potpredsjednik te stranke i saborski zastupnik. Vi ćete naravno na izborima odlučiti hoćete li mu dati svoj glas, hoćete li ga pustiti i u drugi krug, hoćete li prihvatiti njegove ideje, a o čemu gospodin Kajin može dodatno govoriti i u kontekstu predstojećih izbora i o aktualnim temama, nešto o njegovom programu, večeras pogledajte i poslušajte u emisiji Pusti me proć. Gospodine Kajin, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, pozdrav svim vašim gledateljima i uopće ne sumnjam da će Splićani zaokružiti moje ime. Dobro, o tom vidjet ćemo. Ima još vremena, još ne znamo ni kad će službeno kampanja krenuti, ali trebalo bi uskoro, barem kako situacija stoji. Pa kako prilike stoji, kako recimo HDZ pokušava normalno pridobiti, ili njima je daleko bitnije da prođu u prvom krugu njihovi kandidati ili njihov kandidat, tako ja osobno očekujem da bi se ti izbori mogli dogoditi neposredno nakon početka iduće godine. Amo za početak našeg razgovora. Dakle, koji su vaši motivi? Znate, ono, često evo slušamo zadnjih nekoliko tjedana i od gospođe Pusić i gospođe Škare Ožbolt i od gospodina Vidošević i od gospodina Hebranka, što je njima to trebalo? Pa što je to vama trebalo ići u predsjedničku utrku, kandidirati se za trećega hrvatskoga predsjednika, za nasljednika gospodina Mesića? Koji su vaši motivi i koje su vaše šanse? Ovako na samom početku možete li dati neku ocjenu? Pa ja želim prije svega vjerovati da će se u Istri dobiti jedan politički konsenzus. Da, ja sam sebi možda danas više postavljam pitanje što to meni treba, a pogotovo moje obitelji se postavlja pitanje što njoj to treba, da jednostavno po cijele dane pokušavam pod navodnicima upoznati Hrvatsku i uvjeriti građane zašto bi trebali zaokružiti ime Damira Kajina. Jučer sin mi je došao kući iz škole, imali su neki anketni listić i sada odgovara na pitanje da li mama viče na tebe, da li te, i normalno kaže nikada, da li te mama koji put ako si zločest udari nikada, što je isto tako istina. I jedno pitanje, da li tata ponekad piše zadaću sa tobom, i isto tako odgovara nikada. Ja znam da u čitavoj ovoj igri moja obitelj sigurno je najveća žrtva, ali sada mi postavljate pitanje zašto. Pa Damir Kajin je već gotovo 20 godina u politici. Ja mislim da sam 20 godina dijelio sudbinu sa tim narodom i mislim da sam isto tih 20 godina progovarao u ime tog naroda. Ja sam i 90-ih sudjelovao u politici kada drugi predsjednički kandidati ili nisu bili nigdje ili su bili isključivo uz Tuđmana i na taj način gradili svoje prije svega ne privatne karijere nego osobna pod navodnicima carstva. I utoliko mogu isto reći, Damir Kajin zasigurno nikada ne bi bio predsjednik svih građana Republike Hrvatske, bez obzira što je to popularno danas tvrditi, bit ću predsjednik svih građana. Ne, ja znam da nikada ne bi bio predsjednik svih građana Republike Hrvatske, zato jer 10% građana u ovoj zemlji ima svog predsjednika, svog Boga, svoju ideologiju, a taj njihov predsjednik, taj njihov Bog, ta njihova ideologija je uvijek novac. Ali sam siguran da onih drugih 90% kada bi se lišili ideologije u Damiru Kajinu bi zasigurno sebi našli srodnijeg nego u bilo kome od ponuđenih im kandidata. To je jedan od razloga zašto ja osobno idem u te izbore. Mislim da građani ne trebaju samo sanjati bolju budućnost, neka i ovaj puta izabere. Nego i sukreirati. Dobro, ali dva su momenta na kojima bi se zaustavio iz vašeg odgovora. Prvi je, dakle, obitelj. Imate li onda podršku obitelji? Super. Pa imam podršku i obitelji. Iako bi oni možda najradije da se ja jednostavno predomislim, ali ništa. Krenuli smo i više nema stajanja. Druga stvar je novac. Za vas kažu, odnosno i vi ste sami rekli da s najmanje kapitala, s najmanje novca krećete u jedan tako veliki, ne samo politički projekt, nego i medijski, i marketinški projekt. Kako ćete s tim izaći na kraj? Kako ne znam, vrlo mislite pridobiti simpatije ljudi bez financija, bez novca, bez velikih donatora, simpatizera koji su financijski izdašni? Upravo ti, ovaj veliki financijski
donatori koji su sve svoje stekli kroz pretvorbu i privatizaciju, sigurno u Damiru Kajinu neće naći onoga partnera na kojega će igrati. Ja volim reći, idem u ove izbore kao što se išlo u Partizane 41. 45. Spremam sve izgubiti, ali zasigurno obraz ne. Način na koji sam nastupao kroz ovih 20 godina u parlamentu ili bilo gdje drugdje, ja mislim to zadržati i u ovoj predsjedničkoj kampanji. Da vam ispričam kako to otprilike moja kampanja teče. Pred 7 dana, niti ne 7 dana, 3-4 dana imao sam ja nastup u Bjelovaru. I mogu reći, siguran sam da u tom Bjelovaru više ljudi na jednoj prezentaciji neće imati niti SDP, niti HDZ, pod jednim u Daruvaru, ne Bjelovaru, pod jednim uvjetom da ih ne dovoze autobusom. Dobro. Prije nego sam krenuo za Daruvar, najprije sam išao u Konobu, u Kajine, uzeo 20 litara vina, uzeo dvije biske i krenuli, vozio sam do gore, vozio sam iza nazad, normalno platio nastup i svojim novcem na radiju i tako eto mi na neki način krećemo u ove izbore. Ali isto tako moram primijetiti da kada sam došao u Daruvar ili kada dolazim bilo gdje drugdje, da mnogi naprosto građani sami prilaze i sami pokušavaju na neki način organizirati moje nastupe. Dobro, imate li barem otprilike za okruženu financijsku konstrukciju? Koliko nemam, bi to koštalo? Nemam. Koliko bi koštala vaša kandidatura i kampanja? Maksimalni, iz dana u dan. Maksimalni plafon može biti negdje oko 1,5 milijon kuna, a ja bih bio presretan kada bih već sada vidio da se nazire milijun kuna. Mislim da ispod toga teško je bilo što relevantno postići, ali bez obzira na sve, može se. Da. Pročitao sam jedan komentar na forumu koji kaže, na jednom od foruma koji otprilike ovako kaže za vas, jedan od komentatora. Damir Kajin, ma nije mi on za predsjednika, nije dovoljno staložen, nije dovoljno potkovan za trgovinu i političke igre ispod stola. Što mislite o ovakvim komentarima za vas i vašu kandidaturu? Ja mislim da me ti ljudi poznaju. Imali smo mi priliku upoznati kroz taj javni nastup. Ono na čemu ja temeljim svoju kandidaturu za predsjednika države, to je minuli rat i meni su recimo takvi komentari samo kompliment. Mi, gospodine Kajin, inače napravimo i anketu, odnosno damo našim sugrađanima i našim gledateljima pravo da pitaju, mogućnost da pitaju, pa idemo pogledati prvo pitanje ili dva, pa se onda vraćamo da čujemo vaš odgovor na pitanja našim gledatelja. Gospodine Kajine, da li možete riješiti nešto u vezi mladih zaposlenja njihovoga? Gospodine Kajine, će biti kakvih problema s nama u knjiga koji budete predsjednik? Evo, dva su pitanja na neki način vezana, u svom slučaju pitanje mladih. Dakle, što bi vi predsjednik posebno po pitanju mladih mogli napraviti, reći? Pa ja tvrdim da nema bolje socijalne politike od politike pune zaposlenosti, jer onaj koji radi sigurno nije socijalni slučaj. Nema bolje politike od pune zaposlenosti ni do mladih, jer onaj tko radi, a bio u tim mladim godinama, neće biti na teret svojim roditeljima, neće se skitati, potucati, ne znam, od mila do nedraga. I konačno, nema bolje politike do starih od politike pune zaposlenosti, ne očekujući normalno da neko u svojoj zasluženoj mirovini ili starim godinama radi, nego stoga ako njegova djeca rade, onda će to biti vjerojatno i najveća nagrada toj osobi. Utoliko, ja mislim da je upravo to taj moment od kojeg treba poći. Treba naprosto izboriti se za svako radno mjesto. Ja dolazim iz jedne bitno drugačije sredine. Nama je stopa nezaposlenosti u Istri negdje oko 6%. Ono što je najbitnije, uspjeli smo očuvati bez ikakve pomoći sa strane vitalne gospodarske sustave, mislim na brodogradnju, mislim na Istarsku banku, mislim na druga poduzeća. Te tvrtke posluju bez jedne kune jamstava. Naprimjer, naš Uljanik, neću reći da je u bezbrižnoj poziciji. Dobro, ali jedino ali brodogradilište koje jedino radi u pozitivu. Koje je likvidno, koje je solventno i koje može na tržištu samostalno nastupati. Imali smo do pred godinu dana veći problem u tome kako doći do radnika nego do radnoga mjesta. Jasno je, tih zadnjih godinu dana dogodile su se određeni poremećaji, ali pošto je istarska ekonomija dominantno
izvozna ekonomija. Svi nas doživljavaju prvenstveno turističkom ekonomijom, što je naprosto neistina. Mi jesmo turistička destinacija, ali prvenstveno smo industrijska i industrija je jedina grana u Republici Hrvatskoj, prva gospodarska grana upravo u Županiji Istarskoj. Naprimjer, naš izvoz je 2 puta veći od izvoza Primorsko-goranske županije koja ima 100.000 stanovnika iznad nas i mislim da upravo na tome se trebamo svi na neki način koncentrirati. Ova mlada djevojka postavila je pitanje za knjige. Pazite, jednog parad... Svako postavlja to pitanje nakon ovogodišnjeg cirkusa. Pa ne da je to cirkus, nije taj cirkus ovogodišnji. Taj cirkus je 4-godišnji ili 3-godišnji, koliko već traje ovo dodjeljivanje besplatnih knjiga svima i svakome. Ja smatram da neke kategorije građane ne bi, ili njihova djeca,